znam opet za predsjednika Milanovića. Ne, iznenađenje. A dobro, za gospođu Selak. Pa jedno pitanje, već se čuju takve reakcije iz oporbe, ali bilo je takvih teza i kroz medije. Stvara li predsjednik možda sada nekako buduće političko savezništvo MOST-a i SDP-a? Nisam upoznata s nikakvom ozbiljnom inicijativom predsjednika koja bi išla u smjeru toga da on objedinjava oporbu, niti mislim da je to njegova uloga. Ovdje se u Hrvatskoj stvari previše personaliziraju. Dakle, mi ovdje ne razgovaramo o cjelokupnom djelovanju predsjednika Milanovića kada govorimo o ovoj inicijativi. Ono što nas u MOST-u zanima nije načelna podrška bilo kojem političaru, nego sadržaj samih inicijativa. A kada govorimo o ovoj konkretnoj inicijativi, a to je da se iskoriste sve pravne mogućnosti, da se ojača, zapravo uopće uspostavi, bolja je riječ, pravni položaj Hrvata u BiH, to je od početka, poznato je široj javnosti, bila inicijativa našeg saborskog zastupnika Nina Raspudića, tako da možemo reći da je u tom smislu Zoran Milanović podržao našu inicijativu. I dobro, samo još jedno pitanje, je li zamislila takva suradnja u budućnosti MOST-a i SDP-a? Budući da je MOST bio sada zelen, za koje kaže da više nikad neće s njim? Nismo o tome razgovarali, trenutno smo fokusirani na vlastiti rad, a što će uopće biti, to će prvo procijeniti sami građani kada vidimo kako će taj rad prepoznati i nagraditi na izborima. Da li treba nekako MOST i predsjednik Milanović slažu sa dosta nekakvih inicijativa? Šta se to događa? Ponovit ću još jednom, dakle, rekla bih da se kod nas stvari previše personaliziraju, da se sve svodi na podržavanje osoba, a da nitko ne razmišlja o samim inicijativama. Oko pitanja položaja Hrvata u BiH, mi smo oduvijek se zalagali za ono što sada govori Zoran Milanović, a to je da se iskoriste ove pravne mogućnosti, da se ojača njihov položaj. Isto tako kada govorimo o drugoj temi, temi pandemije i ljudskih prava za vrijeme pandemije i uopće činjenici da Sabor treba odlučivati o ograničenju tih istih prava, mi smo oni koji su se kao oporbena stranka javno izložili i riskirali skupljajući potpise za referendum, što nam je na kraju i uspjelo. Činjenica da je predsjednik Milanović djelomično podržao taj referendum nakon što smo istupili s njim, samo znači da postoji neki zajednički interes oko sadržaja. A to ne znači da se u svemu slažemo, javno smo i kritizirali potencijalno pomilovanje Perkovića i Mustača, isto tako ćemo javno kritizirati bilo što drugo s čime se u njegovim politikama nećemo slagati.